Hvala što ste došli na predstavljanje kandidatkinje za predsjednicu Republike ispred stranke Možemo. Kao što smo vas već izvijestili, juče smo imali skupštinu na kojoj su naši članovi izabrali Ivanu Kekin da bude naša kandidatkinja na ovim predsjedničkim izborima. Želim reći da je ovo prvi puta kako Možemo sudjeluje na predsjedničkim izborima 2019. godine. Nismo imali svog kandidata niti kandidatkinju i nismo niti se za nekog od ponuđenih odlučili. A međutim, s obzirom na činjenicu da smo već duže vrijeme treća stranka u Hrvatskoj, smatramo da je naravno apsolutno važno da svoje politike kroz ovu kampanju predstavimo velikom broju građana i da nametnemo one teme koje smatramo da zaista trebaju biti teme institucije Ureda predsjednika Republike Hrvatske, a do sada nisu bile ili nisu bile u zadovoljavajućoj mjeri. Reći ću i nešto o procesu. Mi smo stranka, jedina parlamentarna stranka u Hrvatskoj koja ima sustav predizbora. To konkretno znači da nismo Tomislav i ja ti koji određuju ko će biti kandidat ili ko će biti na listi, već prepuštamo našim članovima da se kandidiraju, dakle svatko se mogao i na ovim predizborima kandidirati i svi naši članovi onda glasaju na izborima za kandidata. S obzirom na to da je u ovom ciklusu, dakle za predsjedničku kandidaturu, pristigla samo jedna kandidatura, Ivane Kekin, mi smo jučer imali skupštinu na kojoj se glasalo, pa se postavljalo pitanje, vidjela sam u nekim novinama zašto, zato što bez obzira na to i kada je jedan kandidat, kandidat mora dobiti natpolovičnu većinu glasova članova prisutnih na skupštini da bi mogao postati kandidatkinja. I naravno da je sa ogromnom podrškom svih naših članica i članica juče Ivana izabrana da bude naša kandidatkinja. A prije nego ju Tomislav još profesionalno predstavi, ja bih htjela reći možda i par osobnih stvari. Zašto nam je osobito drago da je upravo Ivana ta koja će se boriti za funkciju predsjednice Republike Hrvatske. Prvo, Ivana je jedna od onih osoba na koje se uvijek, apsolutno, u svemu možete osloniti i biti 100% sigurni da ono što vam je obećala da će to napraviti. Ja moram reći da meni kao kolegici koja s njom dnevno radi, to je neizmjerno važno i jako puno znači. Međutim, Ivana nije takva samo u poslu, ona je takva i privatno. Želim također reći da je jedna od onih osoba koje stvari uvijek napravi unaprijed, nekoliko dana prije roka, a nikad da ne čeka deadline. I zaista to smatram jedno od njenih ogromnih kvaliteta, jer se zaista mi svi ostali koji s njom radimo pritom osjećamo zaista ugodno i sigurno. I sigurna sam da će takva biti i kao predsjednica. Da ono što obeća će i napraviti i napravit će možda i prije nego što se je i sama zadala da to napravi. Druga stvar koju želim također osobno reći jest, svjesni smo da neka medijska slika uglavnom ili je nepotpuna o nekoj osobi ili nekad često i iskrivljena. I zato se jako veselim što ćete kroz ovu kampanju upoznati Ivanu Kekin o točno onakvu kakva zapravo jest. Pa ćete vidjeti možda i neke vrlo neočekivane stvari. Primjerice, možda ćete saznati da kad bi se recimo odlučila kandidirati pod navodnicima za Masterchefa Hrvatske, da bi vjerojatno pobjedila. Saznat ćete i to da ima nevjerojatne vještine u mnogim poljima i područjima koje ne spadaju u politiku niti u njeno profesionalno polje. Vidjet ćete i to da se radi o osobi koja je u svojih 40 godina ne samo radila na sebi, nego da se kontinuirano unapređuje u mnogim poljima. Bilo da su to osobna polja, nekakvog osobnog razvoja, bilo da se radi o profesionalnom. Evo, neću sve razotkriti jer mislim da imamo skoro 4 mjeseca pred sobom da svašta saznamo o Ivani Kekin, ali htjela sam vam dati mali sneak peek, a sad ću prepustiti Tomislavu.